Na proplancima Jelićke već nekoliko godina postoji radi farma koza Nana Kas, tačnije od 2013. kad su Dajana Lemić i njen brat Dario odlučili da znanje i ljubav prema kozama koje su stekli u Belgiji prenesu u ovo selo. I nije to bilo kakva farma, već je sve prilično savremeno i podređeno kozama. Štala je besprijekorno čista, prozračna i osvjetljena sa prostorom prilagođenim kako bi se ugodno osjećale. Jer samo zadovoljna koza daje kvalitetno mlijeko neophodno za vrhunske proizvode. Svo mlijeko nam ide u preradu, to jest u proizvodnju. Proizvodimo više vrsta sireva. Uglavnom su to zreli polutvrdi ili tvrdi sirevi koji leže najmanje na zrenju 4 mjeseca, a najviše neki 13-14 mjeseci. Osim toga proizvodimo i surutku, naravno, kao nus proizvod, također i jogurt od kozijeg mlijeka i imamo sad nešto novo na tržištu, jedinstveno na našem tržištu, to je sladoled od kozijeg mlijeka. Upravo taj jedinstveni sladoled će se i prodavati na jedinstven način iz specijalnog vozila kako se viđalo samo u filmovima. Proizvodi se u ovom trenutku prodaju na domaćem tržištu, ali je planirani plasman na tržište Srbije i Evropske unije za što postoje sve potrebne dozvole i što je najvažnije, postoji interesovanje. Obišli smo dosta festivala što ovdje kod nas, što po Srbiji, bili smo čak i u Berlinu prije nekoliko godina i evo da ne budem skroman, bile su sve pozitivne reakcije, ljudi su oduševljeni i prihvatili su eto naš sir kao ovdje da je nešto jedinstveno sa ovog područja i mi gdje god da idemo ponosno predstavljamo da smo iz Jeličke, iz ovog kraja. Posla ima i onaj ko želi da se bavi nečim ovakvim mora biti spreman da na farmi bude od jutra do mraka, ali tu je porodica da pomogne, a i kad se nešto voli, ništa nije teško. Dobra organizacija je pola dobro urađenog posla, tako da stiže se. I ovo uvijek naglašavam, može raditi samo onaj ko voli ovakvu vrstu posla. Trenutno je na farmi 155 odraslih holandskih mliječnih koza, 50 jarića, ukupni kapacitet je 300 i očekuje se da će uskoro biti dostignut.